Znači, moji dragi gledatelji, specijalno osobe nakon 50 godina života, jako obradote ću vam reći krasne prirodne načine uklanjanja staračkih mrlja. Specijalno ću govoriti o daleko najvažnijem mineralu koji igra ključnu ulogu da vi nemate staračke mrlje. Međutim, da bi shvatili kako ukloniti staračke mrlje, daću vam detaljne informacije što su staračke mrlje, koji su glavni uzroci staračkih mrlja, zašto rapidno starimo zadnjih 25 godina i kakav utjecaj ima prehrana, kemijski lijekovi na zdravlje vaše kože. Da bi mogli shvatiti kako se možete prirodno pomoći, ću dati recepture za prirodne maske na bazi ovih minerala, za prirodno uklanjanje staračkih mrlja i dati ću vam najjednostavniju verziju uklanjanja samih staračkih mrlja unosom ciljanih vrhunskih prirodnih lijekova za staračke mrlje. Staračke mrlje, koje su u medicinskoj literaturi često nazivaju pigmentacijske ili solarne mrlje, predstavljaju jedan od najočitijih znakova starenja kože. Iako se mogu pojaviti u bilo kojoj životnoj dobi, najčešće ih primjećujemo nakon 50. godine života, kada postaju izraženiji tragovi dugogodišnjeg djelovanja unutarnjih i vanjskih čimbenika. Posebno su česte kod žena, jer su one u tom razdoblju života suočene sa nizom hormonalnih promjena koje mijenjaju strukturu i metabolizam kože. Menopauza donosi značajan pad razine estrogena hormona koji je desetljećima igrao ključnu ulogu u održavanju elastičnosti, vlažnosti i čvrstoće kože. Dok su hormoni na visokoj razini, koža se lakše obnavlja, a melanin pigment odgovoran za boju kože raspoređuje se ravnomjernije. Međutim, kada estrogen naglo opadne, koža postaje tanja, suša i osjetljivija na vanjske utjecaje, a u tom trenutku nastaje neravnoteža koja pogoduje pojavi tamnih mrlja. No, hormonalne promjene nisu jedini uzrok na razvoj staračkih mrlja, snažno utječu i životne navike, osobito prehrana i način na kojim djelujemo kožu. Dugotrajno izlaganje suncu bez zaštite, pušenje, pretjerana konzumacija alkohola, te manjak sna i kroničan stres samo ubrzavaju proces oštećenja kože. Sve to dodatno slabi prirodnu sposobnost tijela da neutralizira slobodne radikale, nestabilne molekule koje oštećuju stanice kože i uzrokuje vaše super rano starenje i pojavu staračkih mrlja. I molim vas da ne budete naivni, da razmišljate da ova svakodnevna prehrana koju 95% osoba svakodnevno konzumira i redoviti unos kemijskih sintetskih lijekova desetljećima ili godinama, da ne utječe ništa loše na vaš organizam. Sve studije pokazuju da su ovo glavni razlozi zašto imate staračke mrlje i pojavu staračkih mrlja. Ajmo malo govoriti o kemijskim lijekovima koji uzimate mjesecima, neko čak i godinama, kako oni utječu na zdravlje vaše kože. Treba naglasiti ulogu i kemijskih lijekova koji su postali neizostavan dio svakodnevnog života suvremenoga čovjeka. Lijekovi protiv bolova, antibiotici, hormonske terapije i sredstva za regulaciju krvnog tlaka mogu sa vremenom oslabiti jetro. Glavni organ za detoksikaciju tijela. Kada jetra slabi, otrovi i nosprodukti metabolizma teže se izlučuju, a koža kao najveći organ često preuzima dio toga tereta. Rezultat je brže nakupljanje toksina u površinskim slojevima kože, što dodatno pogoduje nastanku pigmentacijskih promjena. Jeste shvatili, moji dragi gledatelji? Unos kemijskih sintetskih lijekova za visoki krvni tlak, za dijabetes, hormone, za probavne poteškoće, to su kemijski lijekovi koji vi nemate problema ako ih uzimate par mjeseci. Što manje, time bolje. Međutim, vi ako uzimate kemijske sintetske lijekove koji uzimate više od 3 mjeseca, a uzimate 6 mjeseci, godinu dana, 5 godina, 10 godina, vi 100% u vaše tijelo unosite abnormalnu količinu toksina. I prvi na udaru će vam biti jetra i bubrezi, jer vama bubrezi i jetra sigurno ne rade ni blizu kao kad su bili zdravi. A jedan od onih organa koji će rapidno oštećivati bit će upravo vaša koža. I zato pojava onih staračkih mrlja, vidljivo izgledate starije, puno bora imate puno suhu kožu i slično, to su ti toksini koji vama izlaze na kožu. Oni se ne filtriraju kroz organizam pa izbacuju mokraćom i urinom, nego negdje moraju izlaziti, onda izlaze na vašoj koži. I bilo koju bolest koju imate, a koja traje dulje od 3 mjeseca, se naziva kronična bolest. I ako niste 3 mjeseca koristeći kemijskih sintetskih lijekova izliječili vašu bolest, dakle da više ne morate piti kemijske lijekove, da ste zdravi, onda morate razmisliti o tome da možda kemijski lijekovi ne djeluju na vaše zdravlje i da vi ništa niste izliječili od vaših bolesti, nego samo ste privremeno smanjili simptom, a uzrok bolesti je sve gore i gore. I zato pijete sve više lijekova svaki mjesec, svake godine i onda rapidno uništavamo zdravlje i kože i pojavu staračkih mrlja.
Osim toga, prehrana osiromašena vitaminima i mineralima igra ključnu ulogu u razvoju staračkih mrlja. Konzumacija rafiniranih ugljikohidrata, prekomjeran unos šećera, transmasti i prerađenih namirnica usporavaju obnovu kože i narušavaju prirodnu ravnotežu minerala, kada tijelo konačno nedostaje cinka, selena, bakra i vitamina B skupine. Sposobnost kože da se obnavlja i neutralizira oštećenja značajno opada. Upravo zato mnoge žene u zrelim godinama primjećuju da im se koža naglo mijenja. Postaje bez sjaja, suha i sklona nastanku tamnih mrlja. I staračke mrlje, dakle, nisu samo estetski problem, one su ogledalo općeg zdravstvenog stanja organizma. Njihova pojava često govori da je tijelo iscrpljeno, da su obrambeni mehanizmi oslabljeni i da je krajnje vrijeme da počnete razmišljati o svome zdravlju. Sve je ogledalo našega zdravlja. Zdrava osoba zdravo živi, ima normalnu tjelesnu težinu, ima normalnu prehranu, zdrave životne navike, zdrava osoba ne uzima kemijske lijekove svaki dan. A svi ostali, što najčešće je, specijalno nakon 50. godine života, u rapidno ste većem riziku. Evo vam par informacija što sam izvukao u zadnjih studijah što govore o starenju u zadnjih 25 godina. Svih nas i što se zapravo događa. Kada se usporede današnje žene u 50. godinama s onima koji su prije nekoliko desetljeća živjele u istim godinama života, razlika je vidljiva na prvi pogled. Brojna istraživanja pokazuju da koža današnje generacije stari brže i agresivnije nego ikada prije. Razlozi su višeslojni i povezuju se sa promjenama u načinu života, prehrambenim navikama, rastućom upotrebom kemijskih lijekova i izloženošću okolišnim toksinima. Studije dermatologa i genterologa jasno potvrđuju da suvremeno doba donosi mnogo raniju pojavu bora, gubitka elastičnosti i pojačane pigmentacije. U zadnjih 25 godina zabilježeno je značajno povećanje broja osoba koje već u 40-ima imaju izražene znakove fotostarenja, uključujući staračke mrlje. To znači da koža stari ubrzano, a prosječna dob, kada se pojavljuju prve pigmentacijske promjene, spušta se svake godine sve niže i niže. Glavni uzroci leže u načinu prehrane i medicinskim praksama, jer prehrana današnjeg čovjeka bitno se razlikuje od prehrane naših predaka. Nekada se hrana pripremala od svježih i prirodnih sastojaka, bogatih vitaminima i mineralima. A danas dominira industrijska prerađena hrana, osiromašena nutrijentima, a prepuna kemikalijama, aditivima, konzervansima i sl. I onda mi to sve krasno jedemo svaki dan, samo odemo od duća, ne moramo više ništa truditi se, ne moramo uopće razmišljati. Što mi je najbolje kad mi kažete, moji dragi gledatelji, pa kad ja odem u dućan, sve je zapravo zatrovano, što najčešće i je, moji dragi gledatelji. Ali apsolutno nije isto ako vi odete u dućan i kupite kilu povrća, kilu voća ili ne znam više, nego da kupite Nutellu, komad, ne znam, nekakvih prerađene prehrane, prerađenih namirnica kao što su peciva, bureci, salame, ne znam, sve one otrove koje uzimamo u svakodnevnoj prehrani, nije isto. I kad dođete u dućan, zadržite se najviše na dijelu gdje su voće i povrće, kupite toga što više moguće, najmanje onoga tamo ostaloga što ima. I to je voće i povrće je zatrovano i našpricano, ali je puno zdravije od onoga drugog. Onda od dva zla sigurno izaberete neko puno manje utjecaj na vaše zdravlje. I prestanite jesti prerađenu hranu, prestanite jesti pice, hamburgere, konzumirati alkohol, cigarete. Mislim, sve to znate, samo ništa ne prakticirate. Jer mi živimo u takvim vremenima gdje je to nama potpunosti normalno. S druge strane, rastuća ovisnost o kemijskim lijekovima također ubrzava starenje. Svaki lijek ima nuspojave, a mnogi od njih, posebno kortikosteroidi, hormonske terapije i određeni antibiotici, negativno utječu na kožu i njezinu sposobnost obnavljanja. Ono što vam zapravo htio reći, moji dragi gledatelji, mislim to je sve potpunosti jasno, naravno da nitko od vas to ništa neće poštivati, jer je to sve nekakav normalan naš način života, ali eto, ja se trudim vama reći nešto što bi možda vam moglo pomoći. Evo koji vam je najvažniji mineral za uklanjanje staračkih mrlja, to će upravo biti cink. Cink je jedan od najvažnijih minerala za zdravlje kože. I to ne samo zbog svoje uloge u očuvanju elastičnosti, nego i zbog sposobnosti da spriječi i ublaži pojavu pigmentacijskih promjena, uključujući staračke mrlje. Njegova važnost u dermatologiji i regeneraciji tkiva prepoznata je još u prvim medicinskim zapisima. No tek suvremena znanost detaljno je razjasnila mehanizmom kojima cink djeluje. Cink sudjeluje u više od 300 enzimskih procesa u tijelu. Ona je ključna za sintezu DNK i proteina, za rast i diobu stanica, te za obnavljanje tkiva. U kontekstu kože njegova uloga je trostruka.
regulira proizvodnju melanina, smanjuje oksidativni stres i pomaže obnovu stanica kože. Kada ga uzimamo u organizmu, ako ga nedostaje, može sklona upalama, infekcijama, zacjeljivanju rana i razvoju pigmentacijskih mrlja, što je jako, jako bitno za reći. I ovo opet govorim specijalno bitno za sve vas koji imate preko 50 godina života. Vi sigurno imate desetljeća loše prehrane, loših životnih navica i uzimate kemijske lijekove svaki dan. Ono što još morate biti svjesni, vaše tijelo nakon 50. godine života rapidno manje uzima i od one zdrave hrane, minerala i vitamina, zato vam treba visoko kvalitetna suplementacija svaki dan tih minerala i vitamina za zdravlje vaše kože. Danas naravno govorimo o samome cinku. Jer ako to ne radite, rapidnije ćete stariti, imat ćete još više staračkih mrlja. Možemo reći jedan od najvažnijih načina na koji cink pomaže ukloniti staračke mrlje jest njegova sposobnost da djeluje kao prirodni antioksidans. Cink neutralizira slobodne radikale koji oštećuju stanice kože i stimuliraju prekomjernu proizvodnju melanina. Uplavoslobodni radikali, nastali zbog izlaganja suncu, loše prehrane i toksina, odgovorni su za tamne mrlje koje se pojavljuju na koži. Osim toga, cink podržava funkciju jetre, organa ključnog za detoksikaciju tijela. Kada jetra radi učinkovito, toksini se brže uklanjaju, a koža ostaje čišća i sjajnija. Cink također regulira rad lojnih žlijezda i smanjuje upalne procese u koži. To je posebno važno za žene nakon 50. godine, kada koža postaje tanja, osjetljivija, sklona iritacijama i promjenama boje. Istraživanja su pokazala da redoviti unos cinka može smanjiti vidljivost postojećih pigmentacijskih mrlja i usporiti pojavu novih. Ja samo, dakle, gledajte moje razmišljati. Budite sigurni za zdravlje vaše kože i uklanjanje staračkih mrlja, vama treba sami cink. To je sada u potpunosti jasno. Vi taj cink možete uzimati iz hrane, koju ću vam sad malo kasnije objasniti, i vodite računa kada to ne radite, da dokupite nekakav visoko kvalitetni dodatak prehrane koji ima visoku koncentraciju visoko kvalitetnog cinka, i onda će situacija sigurno biti bolja. Ovo su namirnice koje itekako želite u vašoj svakodnevnoj prehrani. Prije svega, ovo su namirnice koje su krcate sa cinkom. Prvo će biti kamenice, koje su najbogatniji prirodni izvor cinka i sadrže do 10 puta više od bilo koje druge namirnice. Organska govedina, posebno crveno organsko meso, je bogato cinkom koji se lako apsorbira. Možete jesti organsku janjetinu, puretinu ili piletinu, te sjemenke bundeve, sjemenke suncokreta, sjemenke sezama, bademe, orahe, indijske oraščiće, leća, slanuta, grah, špinat, kelj, kakao i tamna čokolada, te jaja, sir i riba kao što su sardine, skuša i tune. Redovita konzumacija ovih namirnica ne samo da osigurava dovoljan unos cinka, već i daje tijelu druge bitne nutrijente za obnovu kože, kosu, nokte i imunološki sustav. Kombinacija životinjskih i biljnih izvora najbolja je strategija, osobito kod žena nakon 50. godine života, kada apsorpcija svih tih nutrijenata rapidno opada. Evo vam prve informacije, dakle to su namirnice koje su najbogatije sa cinkom, pokušavajte jesti svaki dan. Evo sad pred kraj emisije ću vam dati par, recimo, maski koje možete stavljati na vaše lice, koje su bogate sa cinkom i mogu vam sigurno pomoći. Uz pravilnu prehranu i dodatke prehrani koža se može njegovati izvana. Jedan od najučinkovitijih načina je primjena domaće maske bogate cinkom, koja pomaže u smanjenju pigmentacijskih mrlja, poboljšava tonus kože i vraća joj svježinu i sjaj. Sastojci za masku će biti jedna jušna žlica mljevenih sjemenki bundeva, koji su izvrstan izvor cinka. Jedna jušna žlica jogurta ili kefira, to je mliječna kiselina koja pomaže obnavljanju kože i pomaže boljoj apsorpciji minerala. Pola žličice meda, koji ima antibakterijski i hranjivi učinak, te nekoliko kapi limunovog soka. Način primjene i priprema. Sjemenke bundeve potrebno je stavljati u fini prah, najbolje u mlincu za kavu ili blenderu. Pomiješajte ga s jogurtom i medom, te na kraju doda se par kapi limunovog soka. Smjesa se dobro promiješa dok ne postane glatka i kremasta. Maska se nalazi na očišćeno lice, posebno na područje gdje su prisutne staračke mrlje. Potrebno je ostaviti da djeluje dulje od 20 minuta, zatim isprati mlakom vodom, a postupak se može ponavljati 2 do 3 puta tjedno. Ovo mi je, energetski cinkom nevjerojatna maska za lice. Imate jogurt, imate ili kefir, još bolje. Uzmete kefir, uzmete med i sjemenke bundeve su krcate sa cinkom. Samo samljete i stavite sa malo limunovog soka. Napravite, razmišljate krasnu
Masku stavite na lice, držite 20 minuta i ispirete 2 do 3 puta tjedno i to možete ponavljati mjesecima umjereno i onda ste sigurni da vi na vašu kožu stavljate visoku koncentraciju cinka. Imate masku, imate hranu bogatu cinkom i sada ćemo govoriti o onim dodacima prehrane. Ovo je moja topla preporuka, dakle uistinu svima vama, specijalno ukoliko imate preko 50 godina, ukoliko ste žena koji uzimate velike količine lijekova, imate lošu prehranu, imate recimo loše životne navike, vi stvarno, ako mislite izgledati mlađe, vama treba cink i to dugo vremena, da bi vi tu situaciju poboljšali. Kako uzimati cink uz dodatak prehrani, uvijek vam preporučujem, ako znate nekog tko je visoko kvalitetni dodatak prehrani, koji cink sa 100% sigurno da je to organski proizvod, molim vas kupite ga, konzumirajte bilo gdje da možete ga pronaći. I odmah vam govorim u startu, 99% tih dodataka prehrani su kompletno smeće, varaju vas, jer ja bi to trebao znati nakon 26 godina da je nešto super kvalitetno. Postoji 1% dodataka prehrane na svijetu koji su visoko kvalitetni, ako ih znate, kupite ih i svakodnevno ih morate uzimati u formi kapsula, tablete ili recimo napitaka. Ako slučajno ne znate koji je visoko kvalitetan dodatak prehrani bogat sa cinkom i koji je ključan za vaše zdravlje vaše kože, ja ću vam preporučiti na mome dućanu zdrave hrane, imate dolje ispod video zapisa, kupite jedan specijalni dodatak prehrani koji se naziva Fit Line Beauty. To je specijalno dizajnirani dodatak prehrani koji se kupi u formi praha, muti se u vodi i u njoj imate čiste organske forme, ne samo cinka, nego recimo vitamina C i ostalih bitnih nutrijenata i bitnih ekstrakata koji su ključni da je vama vašu kožu iznutra počnu liječiti. Dakle, djeluje jako dobro na zdravlje vaše kože i smanjivanje staračkih mrlja. Taj dodatak prehrane se naziva Fit Line Beauty. Ja vam kažem da vam to je jedan najboljih dodataka prehrani koji je kazati i cinkom i ostalim nutrijentima. Dolje ispod video zapisa možete ga kupiti i koristiti ga. To je na mom dućanu zdrave hrane. Šaljemo ih odmah u cijeli svijet. Ako vi znate nekakav bolji, slobodno ga kupite i koristite ga. I za kraj emisije htio bih vam pročitati jedan dio iz Biblije koji je uvijek nekakva duhovna pomoć svima nama. U Evanđelju po Mateju, poglavlju 25 kod 14 nalazimo prispodobu o samim talentima. Isus kaže, kraljevstvo je nebesko kao čovjek koji prolazeći u tuđinu doziva sluge, te im dade svoju imovinu. Jednom dade 5 talenata, drugome 2, trećemu 1, svakome po njegovoj sposobnosti. I zatim otputova. Odmah onaj koji je primio 5 talenata ode i počne raditi s njima te zaradi drugih 5. Isto tako onaj koji primi 2 talenta zaradi druga 2. Ali onaj koji primi 1 talenat ode, iskopa u zemlju i tu sakri novac gospodarev. Poslije dugog vremena dođe gospodar tih sluga i zatraže od njih račun. Onaj koji je primio 5 talenata pristupi i donese drugi 5 talenata i reče, gospodaru, predao si mi 5 talenata, a ja sam evo zaradio i drugih 5. Tada mu gospodar reče, dobro, valjani i vjerni slugo. Bio si vjeran nad malim, zato ću te sad nad velikim postaviti. Uđi u veselje gospodara svoga. Kada pristupi onaj koji je primio 2 talenta, reče, gospodaru, predao si mi 2 talenta, a ja sam evo zaradio i druga 2. Tada mu reče gospodar, dobro, valjani i vjerni slugo. Bio si vjeran nad malim, zato ću te nagraditi veliki. Uđi u veselje gospodara svoga. Kada pristupi onaj koji je uzeo 1 talent, reče gospodaru, znajući da si čovjek tvrd, da žanješ gdje nisi sijao i kupiš gdje nisi vijao, pobojah se, odoh i sakri svoj talent u zemlju. Evo ti što je tvoje. Tada mu reče gospodar, ne valja li i lijeni slugo? Znao si da žanjem gdje nisam sijao i da kupim gdje nisam vijao. Prema tome si morao moj novac uložiti kod mjenjača kako bi ja nakon povratka uzeo svoje kamate. Dakle, oduzmite mu što talenat i podajte onom koji ima 10 talenata. Jer svakome tko ima daće mu se još pa će obilovati, a onom tko nema oduzemu će mu se i ono što ima. Nekorisnog slugu bacite van u tamo gdje će biti plać i škrgut zuba. Ova parabola o darovima koje nam je Bog povjerio je naše odgovornosti da ih koristimo mudro, a ne samo da ih zakopamo i zanemarimo. Talente ne predstavljaju samo duhovne i materijalne darove, nego naše tijelo, naše zdravlje i život koji nam je povjeren. Prevedeno znači u ovoj biblijskoj prispodobi govorimo da mi moramo gledati na naše zdravlje, na naše tijelo kao dar Duha Svetoga. I što mislite? Oni svi darovi koji mi zdravlje imamo i kod naše tijelo kontinuirano nas obnavlja i njih ne smijemo uništavati. I što više uništavamo, tako uništavamo naše zdravlje i vidljivo, naravno, pojavlju staračkih mrlja.
Kao što gospodar svojih sluga očekuje da uloži i umnoži darovane talente, tako i Bog od nas očekuje da njegujemo i čuvamo zdravlje koje nam je darovano. Ako zanemarimo tijelo, dopuštamo da propada brže nego što bi trebalo. Ako ga njegujemo pravilnom prehranom i zdravim navikama i brigom za duhovnu ravnotežu, tada mu omogućujemo da ostvari pun potencijal. Staračke mrlje na koži mogu biti znak vremena i prolaznosti, a istovremeno nas podsjeća da naše tijelo nije vječno i da je ono dar koji moramo čuvati dok god ga imamo. Briga za kožu, živce, srce i cijeli organizam nije samo pitanje ljepote i zdravlja, to je čin i zahvalnosti. Zahvalnost se izražava djelima, kada se hranimo onima što liječi, kada unosimo minerale poput cinka, kada odvojamo vrijeme za odmor i molitvu, mi zapravo vraćamo talente svome gospodaru. Na taj način spajamo brigu za tijelo i dušu, svjesni da jedno ne može bez drugoga. Neka nas ova biblijska poruka podsjeti da smo svi primili talente, a kako ćemo koristiti naše talente, to je naša odluka. I naše talente možemo koristiti da svakodnevno jedemo što nam padne na pamet, da radimo što god želimo i pušimo, pijemo, imamo prekomjernu tjelesnu težinu, pijemo puno lijekova svaki dan. To je naša odluka. I s druge strane imate one druge osobe koji kažu ja to neću napraviti, hoću živjeti zdravo, hoću imati zdrave životne navike, želim živjeti dugo. I to želi zapravo na kraju i Duh Sveti i dragi Bog, Isus od nas, da budemo zdravi, funkcionalni, što je dulje moguće. Na nama je da radimo što trebamo. Svi moji dragi gledatelji, ako trebate moju pomoć u smislu liječenja vaših bolesti na potpuno prirodan i siguran način, unosom ciljanih prirodnih lijekova i specijalnim mojim programima nutricionizma i zdravoga života, nazovite Mario Lab Centar. Na broj telefona +385 98 91 79 200. To je moja ordinacija, ja ću drage volje pomoći onima rijetkima koji traže moju pomoć u smislu zdravog načina života i prirodnih lijekova. Možete doći u moju ordinaciju, možete osigurati konsultacije, možete napraviti sve što hoćete, moji dragi gledatelji. Nažalost, situacija je potpuno drugačija. Ljudi ništa ne cijene, ni zdrav život, ni prirodne lijekove, ničemu niko ništa ne vjeruje, ali tu smo, di smo, moji dragi gledatelji. Napisao sam puno knjiga, čak evo po najnovijem imamo i dodatke prehrane koji su vrhunskih proizvođača dodataka prehrane. Ja imam znanje, 26 godina rada s pacijentima, a mi i dalje samo radimo sve suprotno. To je naša odluka i to su naše, naravno, odluke koje ćemo mi na kraju krajeva i doživjeti u našem životu kako bude bilo. Hvala što me pratite, moji dragi gledatelji, Bog vas blagoslovi, vidimo se drugi put. Lijepi pozdrav.